Zdravo prstići, tata Prstić s vama. Htio bih vas upoznati sa jednim svojim dobrim prijateljem. Siguran sam da ćete prepoznati o kome se radi. Ko je to? A to je Tata Pig i njegova cijenjena gospođa Mama Pig. I još bih vas nekim htio upoznat. Sigurno znate kako se zovu njihova djeca. Njihova djeca Peppa i George Pig. Zdravo svima. A znate zašto ja volim obitelj Pig? Zato jer obitelj Pig živi u jednoj prekrasnoj kući. Koje boje je njihova kuća? Njihova kuća je, ako se ne varam, žute boje! Tako sličnu Lego kuću smo već gradili. Ko je zla kroz prozor? Peppa. A da imamo i s ove strane ima neke prozore. Ko je to? George. Prekrasna kuća. Prekrasna kuća. Raste travica. Koliko prozora ima? Ima 1, 2, 3, 4 prozora. A s druge strane isto ima 1, 2, 3, 4 prozora. Ja čujem da unutra svašta nešto se čuje. Ajmo vidjeti šta ima unutra. Pa to je cijela kuća njihova. Šta imamo svašta tu? Fotelju u kojoj Tata Pig voli gledati televiziju. I dvosjed na kojem Peppa i George sjede i gledaju televiziju. Kada u kojima pušu mjehuriće. Imamo hladnu vodu, toplu vodu. Telkač. Kaj je to na telki? Pa Peppa i George. I akvari za njihovu ribicu Zlaticu. Imamo kuhinske stolce i stol. Imamo krevet od Peppa i George. Ko je ovo gospodin Nedo? I ovo su neki dijelovi kuće koje moramo složiti. Ovakva krasna pruga s vlakićem i kockicama sigurno ide u kupaonu. Ma ne ide, zezam se. Ide u sobu od Pepe i Georgea. A ove pločice onda sigurno idu u kupaonu. Odlično. Ajmo u kuhinju staviti kuhinski stol i kuhinske stolce da mogu lijepo večerati za stolom. Pa hajdemo još u dnevnu sobu smjestiti televizor, smjestiti trosjed i dvosjed. Odlično. Pa onda bi mogli na pločice staviti kupaonu. I još u dječju sobu staviti krevet od Pepe i Georgea. Pa to je sjajno. Evo, cijela kuća je gotova. Sad nam još samo treba, na primjer, Mama Pig koja radi kolače, Tata Pig koji ne radi niš pametno, sjedi i gleda televiziju. Pa recimo Peppa, odnosno Peppa će punit kadu za kupanje prije spavanja, a George će nam se poigrati prije kupanja. To je to. Bog prstići, budite dobri, pozdravljaju vas Tata Prstić i obitelj Pig. Bokić,
Nastavlja se tulum kod Pepe za njezin 4. rođendan. Pridružio se i tata. Bok! Došla je i mama. I naravno, njezin brat George. Ispekli smo im prekrasnu picu i sad ćemo im narezati picu jer oni jako vole papati picu. Volite vi picu? Ja jako volim. Hajmo početi. Jedan komad pice za tatu. Drugi komad pice za mamu. Treći komad pice za Pepu. I četvrti komad pice za Đorđa. Dobar tek, društvo, i još jednom želimo Pepi sretan rođendan! Bog, društvo! Danas naša Pepa slavi 4. rođendan. Bog, Pepa, napravit ćemo ti jednu prekrasnu tortu. Pa ćemo je podijeliti svi skupa. Može? Može. Počnimo. Ovdje imamo svega. Lijepo ćemo ukrasiti tortu. Biće predivna. Imamo malo jabučica. Gdje ćemo staviti jabučice? Može ovako. Jedna ovdje. Jedna ovdje. Jedna ovdje. Imamo i malog medeka. Njega ćemo staviti recimo ovdje. Možemo staviti i malo šlaga. Stavit ćemo šlag ovdje. Stavit ćemo šlaga ovdje. Mogli bi sada jednu finu narančicu staviti. Može narančica ovdje. A što je ovo? Kiwi. Wow, možemo kiwi staviti recimo ovdje. Ova torta će biti prekrasna, šarena. A što je ovo? Ovo su krasni ukrasi. To bi mogli staviti ovdje. Pa još malo šlaga. Ovdje. Pa još malo šlaga ovdje. Pa još jedan kiwi ovdje. Pa moramo smjestiti negdje i svijećice. Gdje ćemo staviti svijećice? Recimo jedna neka bude ovdje.
mogli staviti još malo šlaga. Što nam je još ostalo? Imamo još kivija. Mogli bi kivi staviti ovdje. Šta nam je još ostalo? Još malo šlaga. Šlag može biti ovdje. Još jedna naranča. Ovdje. Druga naranča. Ovdje. Imamo još ukrasa. Možemo ovaj ukras staviti tu. Ovo možemo staviti ovdje. Ovo možemo staviti ovdje. Hajmo ovo staviti isto, recimo ovdje i ovdje. Što vi mislite, je li ovo dovoljno? Pa ja mislim da je dovoljno. Možemo staviti još ovaj jedan ukrasić ovdje. I da vidimo kakvu tortu smo dobili. Prekrasna je. Pepa, jel ti se sviđa tvoja torta? Pa sretan ti rođendan, Pepa. Imaš 4 godine. Ti si sada velika cura.